Dobar dan, ja sam Laura i danas ću vam pomoći pri izradi 4. projekta. Kao pomoć pri izradi ovog projekta koristite PowerPoint prezentaciju Recikliranje. U uvodnom dijelu objašnjeni su formalni elementi projektnog zadatka, dok će u drugom dijelu biti više riječi o načinu izrade. Na kraju prezentacije možete pronaći neke zanimljive stranice o recikliranju. Zahtjevi projektnog zadatka. Učenici moraju istražiti kod pozadine i objekata, usporediti kod objekata otpadnog papira, stakla i plastike, dodati nove skripte, promijeniti postojeću skriptu pozornice s obzirom na novo dodane objekte. Na 10. slajdu u prezentaciji nalazi se popis svih zadataka te poveznice na njih. Kao i u 3. projektu, u donjem desnom kutu nalazi se malena knjižica. Klikom na nju možete se vratiti na popis svih zadataka na 6. slajdu. U gornjem desnom kutu nalazi se sličica objekta koja označava gdje morate pisati određeni kod. A sada prvi zadatak. U Snapu otvori projektni zadatak predložak.xml. Polugotova igra sadrži slike pozornica te objekte različitih vrsta otpada i kanti za smeće. Osim toga, nalaze se blokovi koda koji ćemo detaljno proučiti i modificirati u sljedećim zadacima. Drugi zadatak. Proučimo detaljno objekt djevojčice. Pod kostimi možemo pronaći 4 različita kostima djevojčice koje ćemo koristiti tijekom stvaranja igrice. Kostime djevojčice ćemo mijenjati tijekom igrice kako bi ostavili dojam živog lika. Mijenjati kostime možemo naredbom prebaci na kostim. U padajućem izborniku možemo vidjeti da se nalaze svi kostimi djevojčice ABA, ABB, ABC i ABD. Na početku igre postavljen je kostim ABB, a ukoliko želite možete isprobati različite kostime i odabrati po bolji jedan. Treći zadatak. Ukoliko odemo na pozornicu, Stage, klikom na pozadine također možete vidjeti različite pozornice koje će se mijenjati tijekom igre. Kako bi pozornica znala kada se treba pojaviti, potrebno je poslati neku poruku ili događaj. Na primjer, kad spazim događaj kraj, prebaci na kostim kraj. Događaj kreiramo naredbom objavljujem događaj. Prouči koji događaj djevojčica objavljuje na početku igre i koji se kostim pozadine tada prikazuje.